Završni turnir druge lige košarke u kolicima održao se u Kostreni. Turnir je okupio 4 najbolje ekipe, koje su kroz regularni dio sezone pokazale najveću kvalitetu i konstantnost u drugoj košarkaškoj ligi u kolicima. Uz domaćina Kostrenu nastupile su ekipe Zagreb 2, Brod 2 te Šibenik. Ovaj turnir, osim što je odlučio pobjedniku prve lige, prvoplasirano ekipi omogućuje plasman u najviši rang natjecanja, a samim time pruža priliku za promociju košarke u kolicima i podizanje svijesti o sportu osoba sa invaliditetom. Sukladno očekivanom, košarkaši su priredili nesvakidašnji, iznimno uzbudljiv i dinamičan dan ispunjen vrhunskom košarkom. U njemu su posjetitelji i gledatelji putem prijenosa uživo mogli uživati u atraktivnim potezima, preciznim šutevima i taktički nadmudrivanjima. Organizatori su se pobrinuli za vrhunsku sportsku atmosferu, a podrška publike sigurno je dodatno motivirala domaćina Kostrenu da ostvari željno očekivanu pobjedu. Pa da, znali smo da neće biti lako. Šibenik je stvarno i dobra ekipa, kvalitetna, iskusna. Imaju oni ovakvih utakmicama u rukama, kako se kaže, koš i još. I evo, uspjeli smo se vratiti nakon -13. Možda su oni pali malo u snazi i evo, to smo mi iskoristili i okrenuli utakmicu na naš mlin. Kostrena kao domaćin završnog turnira još jednom se dokazala kao sjajan organizator u modernoj sportskoj dvorani prilagođenoj za održavanje ovakvih događaja. Došli smo sa namjerom, naravno, da dobijemo Kostrenu. Eto, izgubili smo tu utakmicu, nadali smo se najboljem. Čak smo i neko vrijeme vodili. Nešto se s nama desilo u jednom momentu, ne znam šta. Psihički smo pali i eto, tako se prelomio rezultat. Vodili smo igru, sve, a šta se desilo, nešto se prelomilo u nama. Ne znamo ni sami što. Veliku podršku organizaciji turnira pružaju Hrvatski savez košarke u kolicima, lokalna sportska zajednica te brojni volonteri koji nesebično ulažu svoje vrijeme i kako bi sve proteklo u najboljem redu. Svi oni dijele zajednički cilj, promovirati košarku u kolicima i omogućiti sportašima da pokažu svoje talente i sposobnosti. Očekivanja su velika, a među ekipama vlada natjecateljski duh. Svaka momčad dolazi sa jasnim ciljem, osvojiti titulu i osigurati mjesto u najvišem rangu natjecanja. No bez obzira na konačni ishod, svi sudionici mogu biti ponosni na svoje uspjehe i napredak koji su ostvarili tijekom sezone. A sezona je bila dobra, napredovali smo iz utakmice na utakmicu, išlo je sve neki svojim tempom, ali su sad u finalu, tu se desija kiks, ali dobro, nema veze, to je inače sport i igra i opet s druge strane zadovoljnost. Njihova predanost, rad i upornost najbolji su primjer kako sport može nadahnuti i motivirati ljude da nadmaše svoje vlastite granice. U prvoj utakmici turnira susreli su se Kostrena i ekipa Zagreba 2. Sukladno očekivanjima, domaćin Kostrena od samog početka diktirao tempo utakmice. Konačni rezultat prvoga kruga bio je Kostrena 56, Zagreb 31. Drugi par bili su Šibenik i Brod 2. Sličan scenarij doživjeli su Brođani. Šibenik je deklasirao suparnika sa visokom pobjedom od 39 koševa razlike, 62-23. Publika je svjedočila pravom sportskom spektaklu, te bodrila košarkaše i nagrađivala svaki kvalitetan potez. U borbi za treće mjesto odmjerili su snage ekipe Zagreba i Broda. Na samom početku susreta igrao se koš za koš, no već na kraju prvog poluvremena Brođani su vodili sa 18-6. Tim tempom došli su do kraja, te ekipa Broda 2 osvojila je treće mjesto konačnim rezultatom 41-32. U borbi za zlato dvije najbolje ekipe turnira, Kostrena i borbeni Šibenik. Utakmica je bila neizvjesna do samoga kraja. U prvome dijelu Šibenčani su vodili 8 koševa razlike, 6:14 za goste. Na veliki odmor otišlo se rezultatom od 22-29. U stanci poluvremena trener domaćih dodatno je motivirao svoje igrače i uz glasnu podršku sa tribina prednost gostiju lagano se topila. Tako da se na treću pauzu otišlo sa rezultatom od 36-39. Kako priliči ovakvom natjecanju u šokantnoj posljednjoj dionici utakmice, Kostrenjani su u potpunosti preuzeli utakmicu u svoje ruke. U jednom trenutku gubili su čak sa 13 poena. Posljednjim sučevim zviždukom na semaforu je stajalo Kostrena 49, Šibenik 39 i fešta je započela. Sama liga svakom sezonom je sve bolja i bolja i brojnija, tako da cijela priča košarke u kolicima opravdava svoju svrhu.
Više nije to liga koja je bila prije, kako se zove, pojačali su se klubovi, počelo se trenirati žešće i nadam se da će se to nastaviti, da će se pojačati još više i da će druga liga, kako se zove, napredovati, da budemo u rangu prve lige, što se sad pokazalo na finalnoj utakmici. Što se tiče utakmica, bile su dobre utakmice, pogotovo finalna utakmica gdje su igrali finale Kostrena i Šibenik. Bila je utakmica prvo poluvreme, Šibenik dobro dominirao utakmicu, drugo poluvreme, na poluvremenu šta je se desilo, tu je se prekrenuo i taktika i sve i kod Kostrene i onda su oni počeli igrati drugo poluvreme i prekrenuo se rezultat i dobili su. Što se tiče, kažem opet, igra je bila odlična, zadovoljni smo. Ovo je bilo jedno finale od kvalitetnijih što se tiče naše druge lige što se igra do sad. Sad, eto, i nastavljamo dalje. Ova sezona je druge lige gotova, idemo sad u iduću sezonu pa vidjet ćemo šta će biti dalje, ko će igrati, ko neće. Ovim turnirom druga košarkaška liga je završila sezonu, dok u prvoj ligi je ostao finalni turnir u Zagrebu. Evo do kraja sezone još ima prva liga, play-off se igra idući vikend. Do sad smo igrali play-off u jedan dan, po dvije utakmice, evo što je danas bilo ovdje, tako da je to već malo teže i tako da smo od ove sezone odlučili da igramo polufinale subotom, a finale nedjeljom, tako da igramo u Zagrebu. Polufinale i finale idući tjedan 5.4. je polufinale, a 6.4. finale prve lige i tako da se odlučuje ko će biti prvak Hrvatske lige i to. I tu se odlučuje koji će biti odmah dva finalista u Hrvatskom kupu košarku u Police, a druga dva finalista tražit ćemo u kvalifikacijama koji se igraju 3. ili 4. 5. Jedan kvalifikacija se igrati vamo dole ili Zadar ili Šibenik, gledat ćemo gdje su ekipe što je bliže, a jedna će najvjerojatnije u Okučanima dole gdje su bliže ekipe. Predsjednik želi košarku dovesti u sve regije Lijepe naše. Nemamo još u Istru, volio bi još Istru da imamo i dole kad bi uspjeli oko Osijeka imati jedan klub. Onda bi to bilo pokrivena cijela Hrvatska i bilo bi onda baš, jer ovo imamo 3 kluba u Dalmaciji, imamo tu Split, Šibenik i Zadar. To baš prevladava, oni imaju 3 kluba. Ovdje imamo Kostrenu, tako još nam stavila bila dobro još Istra. Imamo tamo Varaždin, Koprivnica jedno vrijeme igra, jedno vrijeme ne igra, tako da kad bi bili Koprivnica i Varaždin jedan klub, to bilo i odlično. Imamo dole u Brod, znači imamo mi u Zagrebu, tako da nam baš fali samo još dole Slavonija da pokrijemo Osijek dole i onda to bilo idealno. Sport je sport, a sportaši su sportaši bez obzira na prepreke. Bravo cure i dečki, svijetli ste primjer da volja i rad nemaju prepreka.